Uistinu, takav nam je veliki svećenik i trebao. Svet, nevin, neokaljan, sasvim različit od grešnika i uzvišeniji od nebesa. Hebrejima 7. poglavlje 26. redak. Veliki svećenik. Dok je bio na gori s Jahvom, Mojsije je dobio zapovjed: neka mi sagrade svetište da mogu boraviti među njima. Bile su mu dane i opširne upute o gradnji šatora sastanka. Svojim otpadništvom Izraelci su proigrali blagoslove božanske prisutnosti i za neko vrijeme odgodili podizanje svetišta u kojem će Bog boraviti među njima. Ali kada su ponovno zadobili naklonost neba, njihov veliki vođa nastavio je izvršavati božansku zapovjed. Bog je izabrane ljude obdario posebnim sposobnostima i mudrošću da sagrade ovo sveto zdanje. Sam Jahve dao je Mojsiju nacrt šatora s posebnim uputama o njegovoj veličini i obliku, o materijalu koji će biti upotrebljen, o svakom komadu namještaja koji će u njega biti stavljen. Ovo sveto mjesto koje su ljudi sagradili trebalo je biti slika prave svetinje, slika nebeskih stvarnosti. Hebrejima 9. poglavlje 24. i 23. redak. Umanjena slika nebeskog hrama u kojem će Krist, naš veliki svećenik, pošto prinese svoj život na žrtvu, obavljati posredničku službu za grešnike. Bog je Mojsiju na gori pokazao nebesko svetište i zapovjedio mu da sve načini prema nebeskom uzoru koji mu je bio pokazan. Sve ove upute Mojsije je vjerno zapisao i prenio narodnim starješinama. Za gradnju svetišta trebalo je obaviti velike i skupe pripreme. Trebalo je osigurati veliku količinu dragocjenog i skupog materijala. Međutim, Jahve je želio samo dragovoljne priloge. A vi primite darove u moju čast od svakoga koji daje od srca, glasila je Božja zapovjed koju je Mojsije prenio narodu. Odanost Bogu i požrtvovan duh bili su prvi uvjeti za pripremu mjesta u kojem će prebivati Svevišnji. Sav narod jednodušno se odazvao, a onda svatko koga je srce vuklo i duša poticala dođe noseći svoj prinos u čast Jahvi za gradnju šatora sastanka, za svaku službu u njemu i za posvećena odijela. Božji mir i obilje blagoslova želim svima u novom danu.